Nudimo besplatno savjetovanje i besplatnu pomoć pri pisanju poslovnih planova i prijava na natječaje za povlačenje bespovratnih sredstava iz fondova EU i resornih ministarstava. Nadam se da će investitori koji dolaze u naš grad i provesti zacrtane planove u djelo. Izgleda ugodnije za život, izgleda privlačnije, izgleda kao mjesto u kojem bi netko tko ima jasan plan u životu što sa sobom hoće, i ne nekakve megalomanske ili lude ambicije, mogao živjeti pristojan, uredan i jako važno, siguran život. Ja nemam nikakve recepte za vas, niti za bilo koga drugoga, kako da uređujete svoju zajednicu. To znate najbolje. Postoje hrvatski zakoni, ali oni su općeniti. Za vas postoji vaš prostor, vaša povijest, vaše obitelji i sve ono što vas veže uz vašu zajednicu. Svaka općina, svaki grad u Hrvatskoj sebi mora postaviti je da na ono što je izvorni proračun, što nije Bog zna kakav novac, kako gdje, opet kako gdje, negdje i jest ozbiljan novac na Jadranu, ovdje i ne toliko, da još barem nekoliko puta taj iznos premaši sredstvima iz europskih projekata.